Hvala vam lijepo. Kad govorimo o zaštiti financijskih interesa Europske unije, treba naglasiti da je ona organizacija sastavljena od ljudi, prije svega od ljudi. Dakle, financijski interes EU mora biti onaj njezinih stanovnika. Hrvatska je članica EU, a naša zemlja propada. Ljudi se raseljavaju, a u dućanima im se mahom prodaju skupi i manje kvalitetni proizvodi koje uvoze strane korporacije. Neki će reći da se radi o slobodnom tržištu, ali vidjeli smo dovoljno u proteklih par godina da možemo reći da je od slobodnog tržišta ostalo vrlo malo, a kormilo je preuzela sprega vrha politike i vlasnika najvećih korporacija i investicijskih fondova svijeta. Gdje u takvim društvenim i ekonomskim odnosima nalazimo interes stanovnika? Nema ga. Je li možda financijski interes EU to da Hrvatska u zajednički proračun uplati sve više, a dobije sve manje? Jeste li svjesni da čak i oni poticaji koje dobimo u Hrvatskoj idu u ruke kriminalaca često povezanih s politikom? Kroni kapitalizam, neki bi rekli. Prikažite lažne poljoprivredne površine, lažnu stoku, dobijete realan novac poreznih obveznika. Dobijete posao izgradnje neke infrastrukture, a niste to nikad radili, nemate reference, ali imate veze. Što je sa financijskim interesima Europe kada je predsjednica komisije preko SMS poruka dogovarala astronomske stoljetne poslove koji su se pokazali potpuno promašenima? Čini se da bi najveći interes stanovnika bio upravo da se prestane ovako uzimati novac i dijeliti podobnima.